Evo, ja se srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što ste se odazvali ovoj konferenciji za medije. Kao što ste i sami upoznati, krajem lipnja ove godine jedan od najvećih fakulteta u Hrvatskoj, Zagrebački filozofski fakultet, je donio odluku o uvođenju 100 novih što preddiplomskih, što diplomskih studijskih programa i to je jedna uobičajena procedura na fakultetu. Međutim, po prvi puta se uvode takozvani rodni studiji. Treba napomenuti da su rodni studiji dobili već do sada pozitivna mišljenja svih instanci na samom fakultetu, pa i potvrdu samoga senata sveučilišta u Zagrebu i sad se čeka još pozitivno mišljenje, odnosno davanje akreditacije od same Agencije za znanost i visoko obrazovanje, te odnosno Ministarstva obrazovanja. Rodni studiji bi trebali po mišljenju fakulteta filozofskog krenuti sa klasičnim predavanjima 2025. na 2026. godinu. Trebali bi upisati 20 studenata po godini, a tri kolegija bi bila obvezna, a to su feministička teorija, rodna povijest i feministička metodologija. Na pitanje novinara gdje bi ti studenti danas sutra mogli raditi, odgovor predstavnika fakulteta, odnosno voditelja tih rodnih studija je sljedeći. Da bi ti studenti radili prvenstveno u državnim institucijama, u nevladinim udrugama, u ženskim udrugama, odnosno udrugama koje se bore za ženska prava, takozvanim feminističkim udrugama, u udrugama koje se bore za prava LGBT zajednice, u brojnim organizacijama koje se brinu o izbjeglicama, o, ajmo reći, migrantima i tako dalje. I ja bih rekao da su ovi rodni studiji prvenstveno pobjeda feminističkog i LGBT lobija u Republici Hrvatskoj. Uvođenjem rodnih studija, rodna ideologija ulazi na velika vrata u hrvatski obrazovni sustav, u ovom slučaju u visoko obrazovanje. A sve je počelo sa Istanbulskom konvencijom. Tada je rodna ideologija na mala vrata ušla u hrvatski pravni i odgojno-obrazovni sustav. I nikakva interpretativna izjava na koju se često vladajući pozivaju nije uspjela niti je zaustavila sve jače ulazak i prodiranje rodne ideologije u hrvatsko društvo. I dosta mi je, evo, stvarno mi je dosta terora manjine nad šutljivom većinom. U ovom slučaju namećanja rodne ideologije ostatku društva. Znači, mi živimo u društvu gdje se 85% naših sugrađana izjasnilo kršćanima. 80% se izjasnilo katolicima. I mislim da se treba poštivati i mišljenje većine. Nažalost, uvijek šutljive većine. Ja imam sina koji je muško. Ja ne želim da on sutra bude žensko, a da preko sutra bude nebinarna osoba. Ne želim imati toalete kao u Švedskoj koji su unisex toaleti. Ne želim imati toalete za muške, ženske i za srednje. Želim živjeti u nekom normalnom društvu. Ali danas sve ono što je normalno se upravo od ove glasne manjine proglašava nenormalnim, zatucanim i tradicionalnim koje je vrijeme pregazilo. Stoga očekujem prvo od ministra Fuchsa da zaustavi i ne da zemno svjetlo na uvođenje rodnih studija na Zagrebačkom filozofskom fakultetu, a time i uvođenje rodne ideologije u hrvatski odgojno-obrazovni sustav. A isto tako moram napomenuti da ću upravo zbog svega toga, jer smatram da je sve krenulo nizbrdo što se tiče rodne ideologije sa uvođenjem i prihvaćanjem Istanbulske konvencije, danas u saborsku proceduru uputiti deratifikaciju Istanbulske konvencije. Očekujem da će je vladajući staviti na raspravu, ukoliko se to ne dogodi, nakon ljetne stanke krećemo u prikupljanje potpisa za deratifikaciju Istanbulske konvencije i očekujem ovdje potporu svih onih saborskih zastupnika, pa i dijela vladajućih prvenstveno iz redova Domovinskog pokreta, koji su cijelo vrijeme govorili da su apsolutno protiv Istanbulske konvencije, odnosno protiv uvođenja rodne ideologije, te sam uvjeren da ćemo sakupiti dovoljan broj potpisa kako bi
ova točka bila i na plenarnoj sjednici, odnosno na samoj raspravi. Moram također napomenuti da se uvođenjem rodnih studija Hrvatska srlja u jednu moralnu propast. I ulazimo u jedno vrlo opasno razdoblje što se tiče te rodne ideologije, gdje će se jednostavno kroz odgojno obrazovni sustav našoj djeci promovirati nešto što je za mene neprihvatljivo, pa čak i nenormalno, kao nešto sasvim normalno. A sve ostalo što je do sada bilo normalno će se smatrati nenormalnim. Jer i ovo razdoblje onog novog normalnog kojeg smo imali u doba COVID pandemije i slično. I također još moram ovdje napomenuti da se, nažalost, ni sam fakultet ne drži ni odluke najviše instance akademske u Hrvatskoj, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koja je prvenstveno njeno znanstveno vijeće za obrazovanje i školstvo jasno dalo do znanja da je rodna ideologija neprihvatljiva za odgojno-obrazovni sustav Republike Hrvatske. Evo, ako imate bilo kakvih pitanja, otvoren sam. Ok, ja imam jednu drugu temu. Ovo je sve manje jasno. Evo, uvod dolazi ovaj registar stanovništva. Poanta je da nemamo više ove skupe popise stanovništva svako 10 godina, nego na jednom mjestu imamo more podataka i dosta šire od tog registra. Kako gledate na to, čini nam se to kao dobra stvar? Pa mislim da definitivno da bi registar stanovnika bio dobar potez, jer činjenica je da ni popis stanovnika nam vrlo vjerojatno nije točan. Znači u Hrvatskoj nema ni 3,88 milijuna stanovnika, nego nešto manje. Mislim da bi taj registar iz dana u dan imao najbolje podatke i najtočnije podatke, ali prije toga treba niz drugih stvari riješiti, a to je i, ja se nadam, i popis birača i sve ostalo, kako bi onda imali relevantne podatke koliko nas uistinu u Hrvatskoj, a koliko je naših državljana van države. Recimo, moći se držati podatke oko toga i koliko se zarađuje i neke osobe, imate li s tim problem? Pa mislim da što se toga tiče, to mislim da bi ipak trebalo ostati interno, da to nema potrebe imati podatke koliko tko zarađuje. Zna se točno po dosadašnjim podacima Zavoda mirovinskog osiguranja koja su primanja stanovnika, jako bi da se ovdje poštuje i GDPR. Hvala vama.